Dobro jutro iz Šibenika koji je 2015. ispraća ukrašeniji i bogatijeg adventskog programa nego lani. Pa je tako jučer šibenske glazbenice su pripremili svojim sugrađanima, ali i gostima Krešimirova grada, zvonku rock'n'roll radost. I to na osunčanoj pozornici ispred kazališta. Sastav The Living Room, svojevrsna šibenska supergrupa koja okuplja glazbenike iz poznatih bendova, to su Kosti Koža, Orange Čarobnjaci, Bill Kok, u radosnu publiku transformirala slučajne prolaznike i zarazila ih nadahnutim izvedbama rock uspješnicama. Od Santane, Dorsa, do tema iz muzikla Kosa i filma Pulp Fiction. Uspješna je to bila generalka za doček nove u Docu, jer upravo će šibenski rockeri publiku uvesti u zadnje minute 2015. godine i koncert Prljavog kazališta. A mnoge šibenske obitelji u blagdanski ugođaj uvode i pjevači Betlehemske zvijezde. Naime, već 7 godina mladi župe Presvetoga srca Isusova na Baldekinu, obučeni u kostime Sveta tri kralja i anđela, pohode domove svojih sugrađana i prikupljaju priloge za gladnu djecu. Zahvaljujući njima, u školskim klupama sjedi 150 osnovaca iz Afrike. Navući kostim poželjelo je 70 djece. U 7 godina nikad više. Pohode pjevači Betlehemske zvijezde domove svojih sugrađana i prikupljaju donacije da nahrane i odškoluju vršnjake. Mi se oblačimo u tri kralja zato što su ona pratila zvijezdu padalicu koja je vodila do Isusa. U kasicu su i ove godine pospremili više od 20.000 kuna. Slava Bogu na visini, a mir ljudima... Dovoljno za 26-godišnji školari na afričkim siročićima. Svaka kuna šalje se u misijsku centralu, a onda dijeli potrebitima. Djeca su najugroženija stvorenja na ovoj planeti. Oko 1 milijardu djece je nepismeno na svijetu. Najviše njih umire od gladi. Na gladine i maštinu ni šibenski anđeli dobrote nisu imuni. Tužno mi je na televiziji gledati kako drugi nemaju ništa za jesti i uopće nemaju obuće. Zbog toga je pjevačima vrata otvorila i obitelj Marić. Lijepo mi je to kad djeca dođu i pjevaju ovdje, a usput možemo i pomoći potrebitima. Ne kucaju pjevači Betlehemske zvijezde na sva vrata. Imamo popis obitelji kod kojih se posjećuje i prethodno se najavimo da dolazimo, tako da sve to bude u redu, da djeci bude lakše obaviti taj dio posla. Pjevači su dio akcije Djeca pomažu djeci, a provodi se u cijelom svijetu. Župa je opa koja se smjestila u sam vrh po humanitarnom djelovanju u Hrvatskoj. Meni je baš drago kad mogu pomoći nekome i kad mogu nekog usrećiti, pa eto, to je humanitarna akcija u kojoj pomažem, pa eto, zato sam se ja tu i prijavila. A vrata svojeg doma pjevačima Betlehemske zvijezde otvorilo je i ove godine više od 500 šibenskih obitelji. Potrebitih je u Hrvatskoj sve više, potvrda o tome stiže iz šibenskog prenoćišta za beskućnike u kojem se i danas traži krevet više. U godinu dana od kada je otvoreno to prenoćište nikad nije bilo prazno. Eto, toliko iz Šibenika za ovaj put. Ja se odjavljujem za ovu godinu, a vidimo se opet u novoj. Lijep pozdrav!